Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, gledate emisiju Zlatu ravnica. U ovotjednom izdanju, između ostalog, donosimo vam izvještaj sa doručka hrvatskih farmi koji je ovoga puta organiziran u Vukovaru. Želite li doznati što se to sve proizvodi u Vukovarsko-srijemskoj županiji i zbog čega bi trebali koristiti upravo te proizvode? Onda naravno morate ostati s nama do kraja emisije. U domaću poljoprivredu ulažemo milijarde kuna godišnje iz državnog proračuna, no ako domaće kupce ne prepoznaju domaći potrošači, onda nam je sav trud uzaludan, poručio je između ostalog ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić na doručku s hrvatskih farmi koji je ovoga puta održan u Vukovaru. Zbog čega bi trebali konzumirati proizvode domaćih proizvođača, ministar je jasno poručio kako zapravo jedino za domaće proizvođače i za njihove proizvode može jamčiti sustav kvalitete koji je između ostalog organiziran i kroz sustav oznaka, kao što recimo imamo meso hrvatskih farmi, mlijeko hrvatskih farmi, pa tako i kruh sa hrvatskih polja. Doručak s hrvatskih farmi stigao je i u Vukovara. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić poručio je iz hrvatskog istoka kako se svi kunemo da volimo svoju državu, no ponekad zaboravljamo da malom promjenom ponašanja možemo učiniti puno za istu, te možemo početi od toga da kupujemo domaće proizvode. Kad kupimo hrvatski proizvod, znamo što jedemo, a da ne govorim da sa kupnjom hrvatskog proizvoda, bilo to hrvatsko meso, hrvatsko mlijeko, hrvatski čvarci ili hrvatska salama, potičemo direktno hrvatsku poljoprivredu i ulažemo milijarde kuna godišnje i potičemo hrvatsko gospodarstvo, čuvamo radna mjesta i vodimo brigu o svome. I o ničemu drugom ne trebamo ni voditi brigu, nego o svojoj državi, svojim županijama, svojim gradovima i svojim proizvođačima i svojoj poljoprivredi. Hrvatski proizvođači hrane sad su postali već pravi poslovnjaci jer se sustavno, osim za uspjeh svoje proizvodnje, moraju boriti i za opstanak na tržištu. Pa OPG znači drži krave nekih 8 godina, zadnje 3 godine se teži povećanju proizvodnje i količine sira. Što sve proizvodite? Znači imamo svježe mlijeko, vrhnje, svježe sireve i znači ove polutvrde sireve u kombinacijama raznim, da li sa sjemenkama, sa paprikom, sa dimljeni podljevani, imamo sir iz mješine. Može li se uspjeti evo u mljekarstvu i u proizvodnji sireva? Znamo da je Hrvatska prije 5 godina željela povećati proizvodnju 5 puta, dogodilo nam se da se broj farmi smanjio za 5 puta. Pa mora se dati truda i mora se ići ka direktnoj prodaji, znači, jer drukčije, ja ne vidim drukčije razlog da bi se moglo opstati prodavati mljekarama za nekakvu mizernu cijenu, to je. Jer mi od kad držimo krave nismo nikad prodavali, znači, mljekarama, a držale su ih moje generacije i uvijek je se prodavalo krajnjim potrošaču. Što kažu krajnji potrošači, što najviše vole od vaših proizvoda? Pa kako, ko ne, imaju koji redovno uzimaju mlijeko svježe, znači svaki dan, ima ko uzima sireve za nekakve potrebe, a ima ko uzima redovno, ne znam, tjedno sir, znači za vlastitu potrošnju, jer ga hoće i voli pojesti. Evo, vidite li vi svoju budućnost u tome, zadnjih 8 godina se bavite time, hoćete li se time baviti u budućnosti? Definitivno da, jer za sad ne vidim razloga da bi smanjio ili prestao se time baviti. Što možda moramo napraviti kako bi mali proizvođači imali još veću prodaju? Da li su manifestacije poput ove put ka tome ili možda treba raditi nešto drugačije? Pa mislim da jesu i moraju si mali proizvođači dati truda. Znači, neće vama kod kuće doći niko. Ta su vremena prošla. Mi smo nekad prodavali kod kuće mlijeko, ali ta su vremena prošla. Znači, vi sad morate sve dostaviti potrošaču i onako kako on želi. Neko želi litru i pol mlijeka, neko pola litre, neko litru, neko tri. Znači, i u vrijeme kad on želi. Koliko se kod vas recimo kreće cijena mlijeka i kako vi komentirate cijenu mlijeka u trgovačkim lancima gdje ona ide već od nekih 3,5 pa do 5? Pa cijena mlijeka je kod nas 5 kuna sa dostavom, znači, kući. A cijena u trgovačkim centrima, to se mlijeko ne može usporediti s našim mlijekom. To je definitivno, znači to je više voda nego je mlijeko u svakom slučaju, tako da oni mogu to prodati pošto hoće, ali ja se u tu cijenu ne uklapam. Evo, znamo da je teško možda i nezahvalno to sad reći, ali što vi mislite, kakva je kvaliteta tog mlijeka? Često se govori da zapravo pijemo mlijeko u prahu iz Bosne koje se samo pomiješa sa hrvatskom vodom.
Pa ja vjerujem da nešto tu ima, ne bi se govorilo da nešto od toga nema, a sad da kažem točno to je tako, nisam vidio, ne mogu potvrditi, ali razlika je definitivno kad pogledate gustoću našega mlijeka, znači i gustoću onoga da tu nešto ne štima. Jer mlijeko je, ovo je jutrošnje mlijeko pomuženo, ono je tako kako je, ono je gusto, ono daje određenu količinu sira, a od onoga mlijeka ja sumnjam da se može napraviti sir. Evo samo ako nam možete reći mjesečno, koju proizvodnju imate, koliko je to, 1000 litara ili kako se količuje? Pa, nekih 3000 litara mlijeka iziđe, se pomuze, znači mjesečno, a sad dio mlijeka ode u svježem dio, znači ide u prerađevine i tako da. I možete živjeti od tih 3000 litara? Možemo. Proizvodnjom šunke bavim se zadnjih 4-5 godina, a sa proizvodnjom kulena i to pa zadnjih 10 godina. Po vama, evo, kakva je situacija trenutno na tržištu, koliko se razvija ta proizvodnja, da li ima možda previše proizvođača ili premalo? Pa ima previše malih, ali ukupno je premalo proizvoda, jer u nijednom trgovačkom lancu nemamo u ponudi kulen. Nijedan hotel ozbiljan nema slavonski kulen. Tako da u stvari za ozbiljan posao premalo je kulenara. Evo po vama, to povezivanje, dakle, zelene i plave Hrvatske, stalno se priča o tome, no evo u stvarnosti slika upravo ovako, kako ste vi rekli, dakle, rijetko koji hotel u Dalmaciji ima u ponudi slavonski kulen, može li se to promijeniti? Pa može se promijeniti, jer ja sam već spojio Istru i Slavoniju. Istarski zaštićeni pršut ide isključivo od mene, 90% njihove proizvodnje dobivaju od mene. Jake su kontrole, velike kontrole, porijeklo se mora par generacija unazad znat, ima biotehnikum, znači firma koja kontrolira sve to, da je to u skladu, HP agencija isto kontrolira sve to, tako da ja sam jedan dobar dio već spojio. Istarski zaštićeni pršut ide od mog mesa i u isto vrijeme ja sam pokrenio i svoju proizvodnju, slavonske šunke. Isto tako, malo je nepoznato kod nas da uopće radim to, ali radim jako puno. Slavonska šunka, hoće li se i ona možda naći na listi zaštićenih proizvoda? Znamo da je za kulen bila jako velika borba kako bi se zaštitio. Na kraju su tu bili prijepori da li je barenski i da li je istvelferije. Što ćemo sa šunkom? Gdje ćemo nju svrstati? Pa evo da se vratimo na kulen. Samo ja jedini u ponudi imam slavonski zaštićeni kulen. To je sad borba da se zaštiti na razini Europske unije, a sa doktorom Draganom Kovačevićem, profesorom, u razradi jeste da bi napravili i zaštitili slavonsku šunku. Jer po strukturi mesa, ako vidite, od naše sirovine crne slavonske svinje, ovakvu strukturu mesa ima sam španjolski pršut koji je cjenovno daleko, daleko iznad naših pršuta. Kod nas je prodajna cijena bila u Tinjanu, gdje sam ja osvojio zlato sa svojom šunkom, Španjolci su prodavali svoju za 1000 kuna. Po strukturi mesa naša je možda i bolja. A koliko naša postiže cijenu, dakle njihova 1000 kuna, a naša? Njihova 1000 kuna, istarski pršut 200 kuna, mi za svoju slavonsku šunku jedva 100 kuna. Iako su potrošači često skloni reći kako si hrvatski proizvod jednostavno ne mogu priuštiti, ministar Tolušić potpuno je drugačijeg uvjerenja. Hrvatski proizvodi su konkurentni, ima ih i koji su najjeftiniji, ima ih oni koji su nekakva srednja cijena, prema tome nisu hrvatski proizvodi najskuplji, o tome uopće ne želim razgovarati. Želim razgovarati da su hrvatski proizvodi najpovoljniji u omjeru cijene i kvalitete. Da li netko može jest nešto što je zdravstveno vrlo sumnjive kvalitete? Vjerojatno ima i toga. Hrvatski proizvodi nisu najskuplji, oni su najpovoljniji. Gledamo šta dobijemo za te novce koje kupujemo. Kasnimo li možda sa zaštitom hrvatskih proizvoda? Znamo evo sad konkretno slučaj Terana i tako. Puno je tih slučajeva gdje zapravo hrvatski proizvodi jako teško dobijaju zaštitu na toj nekoj europskoj razini na kojoj bi. Što se tiče zaštite, mislim da tu Hrvatska odlična kad govorimo na razini Europske unije. Što se tiče Terana, komisija će donijeti odluku pa ćemo vidjeti kakva će biti. Sigurno se će biti pozitivna za Republiku Hrvatsku. Tako da u tom segmentu kad govorimo iz EU perspektive, napravili smo puno toga dobroga. S nacionalne perspektive, s nacionalnog zakonodavstva, tu smo mogli napraviti puno više, ali sad radimo na tome. U 4 mjeseca ne možemo promijeniti cijeli svijet, ali se trudimo popraviti stvari. Poruka je bila i da treba konzumirati domaće proizvode jer se za njihovu kvalitetu može i jamčiti kroz sustav oznaka. Imamo 6 oznaka koje promoviramo, a promovirajući njih zapravo promoviramo proizvode. Promovirajući proizvode promoviramo i hrvatsku poljoprivredu. Krenuli smo sa mlijekom hrvatskih farmi, nastavili sa mesom hrvatskih farmi, zatim imamo oznaku jaja hrvatskih farmi,
med iz Lijepe naše, a nakon toga dvije naše najmlađe oznake, brašno i kruh sa hrvatskih polja. Cilj ovih sustavi su dobrovoljni, dakle, nakon što ih promoviramo i imamo izravne kontakte sa primarnim proizvođačima, sa prehrambenom industrijom, dakle na dobrovoljnoj osnovi je odluka svakog od tih subjekata da li će sudjelovati u ovim sustavima ili neće, ali cilj je, evo čuli smo to i u ovim našim uvodnim izlaganjima, promovirajući ove proizvode, utječući na njihovu veću potrošnju, zapravo na taj način čuvamo hrvatsku poljoprivredu, čuvamo svako radno mjesto u okviru OPG-a ili subjekata drugačije definiranih u primarno poljoprivrednoj proizvodnji od obrta, poduzeća i tako dalje, ali doslovno čuvamo svako radno mjesto kroz povećavanje potrošnje ovih proizvoda. Ono što šaljemo kao poruku kroz promociju ovih proizvoda i znakova, da naravno postoje određeni alati kojima se dokazuje vjerodostojnost. U Hrvatskoj poljoprivrednoj agenciji godinama se administrira sa državnim registrima stoke. Jedinstveni registar domaćih životinja je jedna sveobuhvata baza hrvatskog stočarstva i unutar nje je registar goveda, registar svinja, ovaca, koza, kopitara i tako dalje. I najveći dio ovih životinja od kojih dobivamo ove proizvode koji se promoviraju, zapravo je u sustavima registara od rođenja do onog trenutka kada ih koristimo za proizvodnju ovih proizvoda. Tako da je ova akcija izuzetno dobra za pozdraviti, konačno da se krenilo u tom smislu. Mislim da još tu možda potrebno ukazati na još jednu stvar koja evo ide nekako uz poziv svim našim građanima, vašim gledateljima da gledaju i da kupuju, da protežiraju hrvatske proizvode, jer na taj način pomažemo svoje farme, svoja sela, svoje gradove, svoje općine, na kraju krajeva svoju državu. S tim da bih tu trebalo ukazati da određen broj proizvođača i iz kojeg razloga neću sad ulaziti u to, ali pod krinkom hrvatskih proizvoda je sklon zapravo prodavati uvozne proizvode, gdje se također ja sam koji jako gledam na to gdje je proizveden proizvod ga kupujem i vrlo često bivam razočaran kad vidim zapravo da pa već sad gotovo da su određeni proizvođači počeli i med miješati sa medom iz Kine, da ne govorim ostalo kad više i krastavci i paprika i sad da ne kažem što sve drugo, neki proizvođači nažalost pod krinkom domaće marke na drugi način plasiraju opet inozemnu robu. Tako da mislim da sa tim praksama treba ih privesti kraju, treba na ovaj način ući vrlo snažno marketinški i siguran sam da smo svi mi vrlo skloni ovakvom razmišljanju da trebamo poticati svoje, jer ipak je kod nas još uvijek ta žed za kapitalom, ta potreba da se proizvede što više toga na što manjoj jedinici površine zemlje, za što manje novca, ne pitajući zapravo za ništa drugo, ni za kvalitetu proizvoda, ni za zdravlje koje ima potrošača. Kod nas je ipak to puno, puno jednom blažem nivou i mislim da su naši proizvodi daleko, daleko kvalitetniji od bilo kojih drugih koje možemo naći, pogotovo u zemljama zapada. Kako bi dodatno zaštitili svoju kvalitetu, hrvatski proizvođači sve češće krećuju dugogodišnju bitku za zaštitu izvornosti svoga proizvoda. Na ovaj put su krenuli i vukovarsko-srijemski pčelari. To se već nekoliko godina radi i dosta je se napravilo, tako da su ti naši elaborati i taj zahtjev već bio, kako bi rekli političari na prvom čitanju u Briselu, konkretno glavnoj upravi za poljoprivredu i ruralni razvoj komisije Europske u Briselu, i vraćene su određene korekcije koje trebamo popraviti, tako da bi 7 naših medova svojih prostora zaštitili. A to znači da naš kupac, odnosno čovjek, i ne samo naš, nego taj naš med koji će ići dalje, će se znati da je to čisti, izvorni slavonski med. Mislim da evo, to je naš doprinos zdravoj hrani, odnosno poštenom pristupu prema kupcu. I sami vidimo da, nažalost, na našem tržištu u mnogim segmentima ima, da malo budem vulgaran, podvaljivanja, prije svega u kvaliteti, a samim tim to utječe i na zdravlje nacije. Domaćim proizvođačima puno može pomoći lokalna samouprava,
dokazala i sama Vukovarsko-srijemska županija. Mi imamo iskustvo sa štićenim proizvodima koji, nažalost, ne mogu proći preko hrvatske granice, s druge strane nemamo ga dostatnih količina na hrvatskom tržištu. Ali brendirati ga po bilo kojoj osnovi je presudno važno. Na kraju krajeva svi želimo jesti dobro, živjeti zdravo. Na kraju krajeva Hrvatska kao članica Europske unije ima obvezu svojim građanima ponuditi kvalitetnu hranu neupitno na bilo koju manjkavost. Kad imamo domaći proizvod koji se certificira na našoj nacionalnoj razini, onda je to to. Koliko je važno prepoznati pravi proizvod, da je Vukovarsko-srijemska županija recimo potaknula proizvodnju češnjaka, kad je to krenulo, bilo je sve onako malo, sad je to preraslo u jednu ozbiljnu proizvodnju. Koliko je važno prepoznati pravi proizvod u pravo vrijeme? Ovo presudno važno, mogu se pohvaliti da upravo takove proizvodnje, poput šparoge, češnjaka, zelenog graha, nude vjerojatno rezultate. Dakle, značajno se uvećava radna aktivnost, a to jeste problem hrvatskog seljaka. Mi nemamo dosta radnih sati za hrvatskog seljaka. S druge strane, povećava dohodovnost, su te kulture dohodovnije. I treća stvar, koriste se one površine, maho manje površine koje ne bi bile tako intenzivno korištene u nekim drugim proizvodnjama. Pa evo jedan primjer, danas ću se i pohvaliti pred ministrom. Dakle, s našim ulaganjem županije od 127.000 kuna povećali smo proizvodnju šparoge za 800.000 i osigurali 45.000 novih radnih sati. Dakle, lokalna samouprava je primila više poreza nego što je košto investicija u taj prostor koji smo omogućili. Tu su rezultati vjerojatno dobri, treba tako postupati. E sad treba i dobra volja države da nam one neiskorištene prostore, poput, evo recimo ciglane u Starim Jankovcima, da na upravljanje, da u nju investiramo i da tu odradimo sve što se tiče češnjaka. Konzumiranjem proizvoda domaćih poljoprivrednika svatko od nas čini mali korak kako bi svima nama bilo bolje, što je u konačnici i ulaganje u cijelu zajednicu. Hibridi koje želite imati kada sunce intenzivno sja. Klima Control 3, KVS hibridi tolerantni na sušu i visoke temperature. Kada žene turnu mare, pjevaju se pjesme stare. Garnitura Brisel 6340, program Naomi, akcija 40%, francuski ležaj Cezar 200 x 160 cm 3990 kuna, ormar GD 240 3390, stolica Lungo 299 kuna. Naš dom Osijek, Svetog Leopolda Mandića 111V na Čepinskoj cesti. Dobrodošli, ovo je naš dom. Proizvodiš vino, med, mesne delikatese ili neki drugi poljoprivredni proizvod? Nudiš smještaj u ruralnom prostoru ili posebnu turističku ponudu? Želiš privući veći broj kupaca i povećati vlastite prihode? Sve što trebaš je kliknuti na www.aweb.hr i odabrati neku od ponuđenih opcija. Samo jedan klik dijelite od kupaca na internetu. Aweb, ulaznica u svijet interneta. A u Vukovarsko-srijemskoj županiji ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić sastao se i s poljoprivrednicima kako bi se upoznao sa aktualnim stanjem na terenu i kako bi vidio zapravo koji su to problemi koji muče poljoprivrednike koji proizvode u Hrvatskoj. Trenutno su mu poljoprivrednici kao glavne probleme istaknuli nepravedne natječaje za dodjelu poljoprivrednog zemljišta, sustav poticaja koji bi po njima mogao biti daleko bolji, no ujedno je istaknuto i kako je zapravo plan povezivanja plave i zelene Hrvatske trenutno potpuno ne uspio. Velika vijećnica Vukovarsko-srijemske županije bila je gotovo premala za sve poljoprivrednike koji u svojoj budućnosti žele uspjeh, no na tom putu vide i neke za sada nepremostive probleme. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić najavio je kako bi skore izmjene zakona trebale situaciju okrenuti u njihovu korist. Glavni problem, kao što smo čuli, kod svih je poljoprivredno zemljište gdje je očito bilo puno malverzacija u svemu tome, i to ono što sad rješavamo i spriječavamo, vraćamo raspolaganju nadležnost općinama i gradovima, očekujemo brže rješavanje i poštenije rješavanje same dodjele poljoprivrednog zemljišta. Bilo je puno pitanja, naravno, i oko samog sustava poticaja, oko ovih nedavnih događaja i oko pašnjaka i oko svega ostalog. Sve je to opet vezano uz raspolaganje poljoprivrednim zemljištem. Naravno, nove mjere za bolju konkurentnost, da li u sektoru stočarstva, da li u ratarstvu ili u nekim drugim sektorima. Bilo je tu i kolega koji se bave pčelarstvom, pa također upiti sa njihove strane. U principu, ja se nadam, jedna vrlo konkretna i korektna rasprava koja će više pomoći čak ministarstvu,
moramo čuti probleme sa terena, znači ako budemo sjedili u Zagrebu, onda od ovog što radimo nema ništa. Prema tome, moramo biti u Slavoniji, moramo biti u Lici, moramo biti u Dalmaciji, Dalmatinskoj Zagori, moramo biti na kontinentu, čuti probleme poljoprivrednika i rješavati ih. Ponekad je to točkasto parcijalno, ali doće vrijeme da to sve, kad porješavamo goruće stvari, da to zapravo napravimo i sistematično na jedan drugačiji i kvalitetni način. U sve treba srediti i sustav potpora, tako će Ministarstvo poljoprivrede morati iznaći način kako financirati dobrobit životinja. Dobrobit životinja je potpora koja nije skrivena, znači potpora koju mi nismo ispregovarali u programu ruralnog razvoja, a koja je definitivno bitna i podiže konkurentnost našeg stočarstva. Radimo na tome da ju uvedemo od 1.1.2018. Znači, moramo naravno odraditi pregovore sa Europskom komisijom, poslati njima sve parametre koje moramo poslati, i to nije posao od jednog dana, nego je to posao koji traje duže vremena. Da li smo mogli prije, mogli smo imati to od 2014. Zašto nemamo, pitajte one koji to nisu odradili. Ali definitivno, evo ja se danas 1.1.2018. ćemo imati i dobrobit životinja kao mjeru iz programa ruralnog razvoja i iz ove omotnice koje imamo. Znači, moramo dio postotaka uzeti i staviti u mjeru dobrobiti životinja i imat ćemo, nadam se, financijske instrumente, a to su znači povoljni krediti, znači i mikrokrediti, mali krediti, veliki krediti plus garancije koje ćemo također financirati iz ruralnog razvoja, a tu govorimo o kamatama od 0,5 do 1,5%, kad govorimo o županijama koje su u prvoj skupini nerazvijenosti, to su kamate praktički od 0,5%. Znači, to je nešto što ćemo imati od, ajmo reći, nadam se, od 1.1.2018. Prije svega, sastanak je bio konstruktivan. Mislim da koristi imaju ministar i suradnici, a isto tako i proizvođači. Našu strategiju razvoja poljoprivrede je jasna. Spas malih poljoprivrednih domaćinstava, umreživanje u klastere zadruge, potpora ministarstva i zadrugama i onima koji se udružuju, napravimo kvalitetan proizvod, konkurentan i organizacije servisa, agro servisa koji će pomagati u udruživanju i servisima da proizvod bude konkurentan. Prije svega, mene je veselio što je gotovo 2 sata jednog konkretnog razgovora upita i što većini tih stvari, problemi koji jesu, što ministri i suradnici shvaćaju i da će se to dio rješavati izmjenama iz zakonske regulative ili nekih uredbi i odredbi. Kao jedan od problema posljednjih mjeseci potencira se i gašanje velikog broja OPG-a. Mi u sustavu poticaja, znači kroz ARKOD sustav, odnosno imamo preko 100.000 OPG-ova koji primaju neku vrstu potpore, prema tome po meni su to zapravo OPG-ovi koji se uistinu bave poljoprivrednom proizvodnjom. Ima ih puno više koji nisu niti u sustavu potpora. Ja ne mislim da broj OPG-ova da nešto posebno opada. Imamo tu puno situacija, ajmo biti realni, gdje na jedno kućanstvo imate po 3-4 OPG-a, što isto smatram da nije normalno i nije realno. Radimo i novi zakon o obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu koji će upravo porješavati sve nedoumice oko samog OPG-a, pa ćemo imati isti, veći ili manji broj, ali generalno smatram da li taj broj OPG-a 100.000, 90.000 ili 110, znači bitno je da tu ima dobar broj ljudi koji funkcionira, koji vide svoju budućnost u poljoprivredi i nadamo se da će ih biti sve više i više. Nije bitan taj broj OPG-ova, nego znači koliko ljudi jesu u toj poljoprivredi i da se oni realno bave poljoprivrednom proizvodnjom i da od toga mogu dobro i kvalitetno živjeti. Uspjeh hrvatskih poljoprivrednika nastoji se osigurati i zaštitom domaćeg proizvoda na domaćem, no i međunarodnom tržištu. Kad govorimo o deklaraciji, vrlo skoro će naši pčelari, odnosno naši medari, na svom medu imati deklaraciju da je to hrvatski med, proizveden u Hrvatskoj. Nećemo dozvoliti više miješanje da na 100 kg meda stavimo kilu hrvatskog, pa je to kao hrvatski med, lažemo kupce. I to tako više neće biti. Znači, ono što je hrvatsko, bit će jasno označeno hrvatsko. Radimo novi pravilnik i to će uskoro biti riješeno. U problemima su i vukovarsko-srijemski svinjogojci, pa su prvi put u Hrvatskoj organizirali proizvođačku organizaciju kako bi na tržištu mogli imati bolju pregovaračku poziciju. Mi smo kao udruga dosta aktivni u tom smislu, pratimo, neću reći trendove, ali u biti osluškujemo i ministarstvo i ostale osluškujemo, tako da smo osnovali, čak imamo jednu pravnu osobu u svinjogojskom klasteru Slavonije, znači gdje smo predvidjeli da, znači, ono što ne možemo preko udruge da idemo preko svinjogojskog klastera,
međutim, kako smo u kontaktu sa ministarstvom, još prije 5 godina je bilo priča o proizvođačkim organizacijama. Naravno, da nas sve zanima u tom smjeru što ide za poboljšanje, znači i za plasman svinja i gotovi proizvod od svinja, tako da smo vidjeli ono što nam je pomagalo ministarstvo u smislu kao udrugama i kao saveznoj udruzi, vidjeli smo sada da ta sredstva inicijalna možemo dobiti od Europske unije, tako da smo išli u osnivanje proizvođačke organizacije gdje smo uspjeli animirati stočare, svinjogojce iz naše 3 županije, Osječko-baranjske, Brodsko-posavske, naše. Sada je tu nekih 32, 33 člana. U postupku je priznavanje proizvođačke organizacije. Mislimo da je to za koji dan da će biti gotovo, znači usaglašavanje još članstva i radi se poslovni plan. Dio je već uplaćen i očekivamo da se do 24.3. javimo na mjere, mislim da je mjera 19 ili tako nekako, za pomoć proizvođačkim organizacijama. I nadam se, znači, to nam je jedini pravi pravac, odnosno jedina sredstva koja možemo dobiti, jedina ozbiljna sredstva koja bi mogla organizirati svinjogojsku proizvodnju u ovih narednih 5 godina. Zbog poteza aktualne vlasti u Ministarstvu poljoprivrede, Vukovarsko-srijemski svinjogojci smatraju da dolaze bolji dani. Priča između nas i ministra, što je najbitnije, znači komunikacija postoji. Ja bih sada rekao, ne samo zbog današnjeg sastanka, Kavić, zbog dosadašnjih, ja kažemo, dijela koje su napravite u ministarstvu, a idu zasluge normalno ministru, da je dolazi sunce sa zapada, većinom sa istoka dolazi sunce, ali nama sa zapada, znači Zagreba iz ministarstva, to nam je jedino što nam je ostalo, znači ovo mi što radimo, mi ćemo i dalje raditi, ili će nas biti jedan više ili jedan manje, znači ako se to posloži sve do vrha, a mislim da je to sad u dobrom smjeru da se tako napravi, mislim da ćemo zajednički imati interes i korist i da ćemo u biti napraviti za dobrobit našeg svinjogojstva i za nas samih, znači naših OPG-a, da ćemo napraviti dobro. No, situacija bi bila znatno bolja kada bi se konkretnije realizirao plan povezivanja plave i zelene Hrvatske. Svinjogojci su to pokušali kroz proizvodnju pršuta, no za sada nije bilo većeg uspjeha. Ja sam jedan od tih koji je napravio iskorak prošle godine prema istarskim pršutarima. I iz jednog razloga da vidim točno šta je to stvarni trošak, ne, napravit ćemo, ićemo u to, bit će ovako ili onako. Znači, točno sam odredio, ja sam odredio 25 svinja koje sam na način koji je bilo propisan njihovim pravilnikom, odredio sam te pršute, još jedan kolega 40 svinja, znači 80 pršuta, znači to je, mi iz udruge smo htjeli to napraviti, da vidimo točno, da možemo reći u biti je li to zadovoljavajuća cijena ili nije. Ostvario sam taj gubitak od 6000 kuna na ti svoji 50 pršuta. Raspolažem činjenicama i znamo gdje se eventualno mogu troškovi smanjiti. Znači, ako želimo to, ako Istrani žele taj proizvod da imaju, znači moramo razgovarati kako i na koji način da bar dođem do proizvodne cijene, odnosno u toj cijeloj priči trebao bi nešto svinjogojci zaraditi. Ostvareno je, imam prostora, treba se dosta toga posložiti. Najbitniji su sada, znači, preradbeni kapaciteti, znači da mi to možemo ovdje odraditi i da onaj ostatak se kvalitetno proda. Mislim da ima prostora, znači mi koji radimo, svejedno radimo, želimo raditi, da se može uz jedan njihov dogovor, mislim, vidimo da ima sad tu i mjera iz kojih bi mogli tu razliku novaca da nadokladimo, mislim da ćemo uspjet napraviti. Na domaćem tržištu trenutno je jedno veliko pitanje i tržna cijena, koju za sada nitko nije jasno odredio. Šta je to tržna cijena u Hrvatskoj? Da li je to tržna cijena u Austriji, u Mađarskoj? Ko je taj ko određuje tržnu cijenu? I onda dođete u jednu situaciju da nešto proizvedete i morate prodati ispod cijene, ispod proizvodne cijene. A ko je sad tu, da kažemo, pametan? Znači, jednostavno ne možemo tako.
Iako kažu kako je turizam jedna od najbrže rastućih grana u Hrvatskoj, porazna je činjenica kako kontinentalni turizam u tim ukupnim velikim brojkama ima tek manje od 10% ukupnog prihoda. Zbog čega je tomu tako? Pitanje koje se postavilo i na dvodnevnom turizmu o razvoju ruralnih krajeva, posebice kada je riječ o ruralnom turizmu, koji je održan u Karancu, a tu su zapravo svi zainteresirani mogli doznati kako registrirati OPG, te kako dobiti bespovratne potpore kako bi zapravo taj udio kontinentalnog turizma u ukupnom turizmu Hrvatske bio znatno bolji i znatno veći. Na području županije registrirano je 60 OPG-ova koji se bave turizmom, a u ponudi uz ostalo imaju više od 300 ležaja, domicilnu gastronomsku ponudu, vinoteke i kušaone. Unatoč tome, na ovim prostorima ima još puno potencijala za razvoj novih turističkih OPG-ova, te ovakvi seminari trebaju dati poticaj zainteresiranima da se ohrabre i pokušaju oživjeti svoju viziju slavonskog turizma. Ovo je danas još jednom prigoda u dvodnevnom organiziranom seminaru, da potencijalni, ali isto tako i oni koji već rade u ruralnom turizmu kroz obiteljska domaćinstva saznaju sve o novim propisima, novim zakonima, o programu ruralnog turizma do 2020. godine, o mogućnostima korištenja fondova Europske unije, o računovodstvu, o načinu kako poboljšati cjelokupnu uslugu u smještajnim kapacitetima u ugostiteljstvu i inače u turizmu ovdje u kontinentalnom dijelu, ne samo u Osječko-baranjskoj županiji. Dakle, jedan zapravo još vrijedna radionica koja je okupila 35 sudionika, ali treba pripomenuti da se nalazimo evo u Karancu, dakle destinaciji, najboljoj destinaciji kontinentalnog turizma u prošloj godini. Dakle, prepoznato je ne samo kroz Baranju, nego upravo kroz mjesto Karanac. Evo, ja vjerujem da će ovo doprinijeti daljem razvoju ruralnog turizma, ne samo na području Osječko-baranjske županije, nego i šire u Slavonsko-baranjskoj regiji. Uz Osječko-baranjsku županiju organizatori ovog seminara su predstavnici udruge Klub članova Selo, Hrvatski farmer, te županijske turističke zajednice koje se ovdašnji OPG-ovci najčešće i obraćaju za pomoć. U koja su najčešća pitanja? Često pitanja idu u smjeru zapravo nekakvih potpora. Ono što mogu reći da zapravo treba imati na početku ideju, krenuti od onog papirnatog dijela, onda u hodu se i taj dio što povoljnih kredita, a što bespovratnih potpora može realizirati, što na lokalnoj razini, a što na državnoj razini. Ono što je isto tako bitno je stvaranje destinacije u turističkom smislu i mislim da evo i ovaj prostor Baranje, ali i cijele Osječko-baranjske županije na nekakvom kontinentu je na dobrom putu da stvarno postanemo kvalitetna destinacija sa brojnim sadržajima, kao što možete ovdje vidjeti od Kobačkog rita, od brojnih obiteljskih turističkih gospodarstava. Evo, jedno malo selo u Baranji, Karanac, vidite koliko registriranih sadržaja u turizmu ima, od smještaja, restorana, vinskih podruma i zapravo sa ostalim mjestima iz Baranje i sa Kopačkim ritom zapravo čini jednu dobru ruralnu turističku priču i ruralnu turističku destinaciju. Seminar o ruralnom turizmu je jedan od seminara koje održavamo po Hrvatskoj. Cilj je pomoć ljudima kako se registrirati i kako djelovati u ruralnom turizmu, prvenstveno OPG-ima koji imaju dopunsku djelatnost, ali i svima ostalima. Seminar je na neki način uvijek interaktivan, dakle, s jedne strane mi ih educiramo što i kako, dakle, od zakonodavstva turističkog, ne znam, veterinarskog, poljoprivrednog, sanitarnog, financijskog, do samog poslovanja, dakle vođenja knjigovodstva, marketinga, uloge tradicije u oblikovanju ponude i slično. Često na seminarima vidimo i različite probleme koje onda pokušavamo sa resorima riješiti. Dosta toga jesmo riješili do sada. Sa svakim novo pokrenutim OPG-om Slavonija se utvrđuje kao vodeća kontinentalna destinacija u državi, a etno selo Karanac nije slučajno izabrano za ovaj seminar, jer sa svojih 900 stanovnika, više od 100 ležaja, može biti inspirativan primjer.
U obitelji Sabo u Karancu napravili su iskorak dalje te pokrenuli kušaonu vina, što je istaknuto kao novi trend na ovim prostorima. Imamo od par sorata, ne znam, od 4, od 5 i od 6 sorata vina. Nudimo samo svoja vina, ne nudimo od drugih proizvođača, a poslije toga, kako i vi kažete, to se reflektira i na prodaji, jer nam se duplo pomnožilo, da tako kažem, prodaja naspram prijašnjih godina. Ako usporedim prošlu godinu, imali smo ukupno 180 grupa, tako da nam je to, ako podijelim na cijelu godinu, malte ne svaki drugi dan smo imali jednu grupu, što nam je ono super. Inače, na seminaru je bilo govora i o zakonskoj regulativi koja uređuje područje ruralnog turizma. Kako je istaknuto, između 50 različitih zakonskih i podzakonskih akata koji se odnose na ruralni turizam, postoji veliko nesuglasje, zbog čega će udruzi Klub članova Selo nastaviti pružati pravnu pomoć zainteresiranima. Teška zimska prehrana u kombinaciji sa manjkom sezonskog voća i povrća te alkohola, stresa i cigareta, sve to naša svakodnevica tijekom zimskih mjeseci. No, zbog toga nam je u proljeće potrebna detoksikacija. U detoksikaciji nam može pomoći sikavica, jedno samoniklo bilje, koje je ovoga četvrtka bilo glavna zvijezda zelenog četvrtka na Osječkoj glavnoj tržnici. Zeleni četvrtak na Osječkoj ekotržnici ovaj put bio doista zelen, a sve zahvaljujući samoniklom bilju koje možemo i sami pronaći i ubrati, čak i u gradskim parkovima. Iako uglavnom služe kao ukras, mnoge od tih biljaka su i jestive. Pripremili smo salatu i svi su nas pitali kako da je nazovemo. Nazvali smo je proljetna salata zelenog četvrtka, a u njoj su za mnoge možda neobični sastojci. Tu je mlado lišće maslačka, izdanci ovoga puta, to su izdanci sjemenki cikle, tu je rukola koja sada već ima, nešto malo matovilca. Jestivo cvijeće poput ljubičica, tratinčica, mačuhica i jaglaca, no glavni sastojak salate bila je sikavica i to prerađena u ulje, granulat i brašno. Sikavica je naravno izvor silimarina, zapravo je to nekakva odmah prva asocijacija silimarin sikavica i ona je jedini i zapravo najbolji izvor prirodnog silimarina. Osim salate, prolaznici su imali priliku kušati ukusne krušne zalogaje sa sirupom, te okrepiti sa čajem od korijena maslačka. Kruh rađen je od integralnog brašna, dodali smo sjemenke lana, sjemenke čija, sjemenke od sikavice smo dodali brašno, dodali smo od maslačka lišće. Znači, to smo sve pomiješali, napravili smo kruh, a na kruh smo mazali sirup od maslačka. Prvi put u životu pijem čaj maslačkom, vjerojatno maslačkom najljepši je. A kruh, me je namazali i što je sve unutra, sezami, ne znam, sve je super. Super je, odlično je. Pa u stvari treba tako, trebamo se hraniti, samo što mnoge to ne mogu zbog cijene i tog svega, ja? Ali uspijevamo nekako poživjeti. A sve nabrojano, osim što je ukusno, ujedno je i korisno za naš organizam. Kako to uvijek bude na zelenom četvrtku, ovo samoniklo bilje nije slučajno odabrano baš sada, na pragu proljeća. Sve te navike što podrazumijeva i težu hranu, masniju hranu, manje kretanja, stresovi koji su nevezani za godišnja doba, očigledno sve to opterećuje jetra. I sad kako bismo pripremili se za ovo uživanje u najljepšem godišnjem dobu, htjeli smo poslati poruku našim sugrađanima kako da tu svoju jetru njeguju. Iduću proljetnu šetnju iskoristite za malo istraživanja u prirodi. Vaša će vam jetra biti zahvalna. Kažu kako je proljeće idealno vrijeme za detoksikaciju, a sve što trebate za detoksikaciju možete pronaći na Osječkoj glavnoj tržnici, neovisno o tome radi li se o zelenom četvrtku ili pak u eko kutku na tržnici. Do sljedećeg susreta, lijepom pozdrav!